Našim sigurnim cestama stižemo do Rijeke, tamo je još uvijek Elvira. Još jednom dobro jutro, Elvira. Dobro jutro i vama još jednom. Evo, mi u ovom našem drugom javljanju razgovarat ćemo o udruzi Franak, kako nas je kolega Frano i najavio prije nekakvih sat vremena. Naravno, i Rijeka ima svoju riječku priču kada je u pitanju udruga Franak i kada su u pitanju građani, odnosno svi oni korisnici kredita u švicarcima ili onim famoznim francima. S nama jutros koordinator riječke udruge Vedran Jakominić. Dobro vam jutro, Vedrane. Dobro jutro. Evo, recite, kakve su ove statistike u Rijeci, koliko imate članova i ima li slučajeva koji su ovi krediti u francima doveli na prosječki štap? Pa situacija je više manje isto kao i ostatku države. Desila se ta neobična kombinacija rasta tečaja franka i ove stabilne recesije koja već petu godinu udara, tako da jako puno ljudi pogođeno s time. Naša procjena je da oko 15.000 ljudi pogođeno s tim kreditima. Naravno, to ne znači da je 15.000 kredita, nego da je sa članovima obitelji 15.000 ljudi teško pogođeno sa time. A što se tiče ljudskih priča, možda bi bilo jeftino ići sa konkretnim pričama, ali možete zamisliti kako je nekom koji je krenuo sa 3.600 kuna 2006. sad došao na 5.800 kuna mjesečno. Sve i da se ništa drugo nije promijenilo u obitelji, to bi bio velik udar. Jer su ljudi računali kad su uzimali kredite da će sa vremenom to otplaćivati lakše, da će plaće bar ostati onako kako su i krenuli. Ma ne samo to, nego da će njihova primanja rast, tako da će ta rata kredita srazmjerno biti manja. A sad zamislite da je neko u obitelji ostao bez posla, nije isto da li plaćate 3.600 na 10.000 ili 5.800 na 5.000 kuna. Ima li nekakvih konkretnih razgovora i dogovora sa bankama ili sa ministrom Linićem? Pa ko što znate, sada je izašao zakon o potrošačkom kreditiranju na saborsko glasanje i ako on prođe, on će više manje ispuniti osnovne ciljeve udruge Franak i jako smo ponosni na to, jer se gospodinom Linićem se očito da razgovara, tako postoji argumentacija. Što se tiče banaka, naš je stav da su banke mogle više izaći u susret. Na kraju krajeva, da su izašli u susret, ne bi postojala potreba za udrugom Franak i mi smo iz nužde se organizirali i krenuli u koštac, uhvatili se u koštac sa puno jačim od sebe i mogu s ponosom reći da funkcioniramo kao dobro podmazan sat za jednu udrugu građana. Evo, vrlo kratko za kraj, kako konkretno pomažete vašim članovima i kako se može doći do vaše udruge, odnosno postati njezin član? Nažalost, mi nismo državna institucija ili odvjetnički ured da možemo odagnati ljudima muke. Pomažemo koliko možemo informiranjem, educiranjem. Nevjerojatno je koliko ljudi često ne shvaćaju ozbiljnu situaciju koju su se zatekli, a problem je što i mi nemamo zakon o osobnom bankrotu, s čime bi se zaštitio onaj dio građana koji nisu više u mogućnosti plaćati krediti. Kako doći do vas, kratko? Znači, mi pomažemo savjetom i educiranjem. Do nas se može doći, pa bilo kad nas se može zvati na privatne telefone koji su dostupni na našim stranicama i web stranicama i Facebook stranicama i nalazimo se dva put mjesečno na konzultacijama. Prostori su isto objavljeni u medijima. Hvala vam lijepo na razgovoru. Evo, vidimo da ova riječka priča sigurno ne zaostaje, nažalost, za ostalim riječkim, odnosno hrvatskim pričama. Toliko u ovom javljanju. Lijepi pozdrav. Hvala Elviri, a mi do našeg Frane u Zagrebu. Frano, čujemo se?